Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U vijestima dana pogledajte. U Preku otvoren dječji vrtić s povećanim kapacitetom. Svečanom otvorenju prisustvovala i pomoćnica ministrice Žalac. Osnivanje Hrvatskog muzeja maritimne kulture u Zadru. Brodovi Hrvatske ratne mornarice prvi put prevozili snage s mjestom ukrcaja u luci druge savezničke države. U ulicu Jurja Dobrile nogostup će doći kad se riješe imovinsko-pravni odnosi. U ulicu Admirala Jakova Šubića od Cezana stiže sa aglomeracijom. Dječji vrtić Lastavica u Preku na otoku Ugljanu od sada može upisati veći broj djece. Uređenjem su se povećali kapaciteti vrtića. Danas je upriličeno svečano otvorenje kojem je prisustvovala pomoćnica ministrice regionalnog razvoja i fondova Europske unije Tajana Huzak. Otvoren je novo uređeni dječji vrtić Lastavica u Preku. Do sada je vrtić primao 30 djece, a sada je ta brojka povećana na više od 40, a s radom započinje i prva jaslička grupa. Za nas osobito, našu općinu, jako puno roditelji koji rade su zbrinuli svoju djecu od jasličke dobi do polaska u školu. Ovo će biti prvi put da se dakle otvara jaslička za jasličku dob. Do sad mi u našoj općini nismo imali jasličku skupinu, od lipnja kreće pod prvi put otvorenje jaslica u našoj općini. Uređenje su financirali Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije sa 600.000 kuna te Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku sa 700.000 kuna. Zajednički sa općinom, dakle svaka pohvala općini, ali svaka pohvala i županiji, zato što zajedničkim naporima svi skupa pripremimo dovoljno dobre projekte da se ti projekti zaista onda mogu i kandidirati. Što za nacionalna sredstva, za koja ću ja napomenuti da eto ministarstvo još uvijek, odnosno uprava za otoke još uvijek najvećim dijelom skrbi za nacionalna sredstva, znači za sredstva državnog proračuna. Na nivou godine to je oko 120 milijuna kuna, što za 50 naseljenih otoka i je i nije dovoljno. No, bez obzira koliko otok bio razvijen, uprava za otoke i ministarstvo će se truditi i dalje inicirati, odabrati dovoljno dobrih projekata, odnosno izabrati dovoljno sredstava što iz proračuna, a što i iz fondova Europske unije, za koje eto, na područje Zadarske županije u ovom proračunskom razdoblju, odnosno financijskom razdoblju i programskom razdoblju je uloženo već 379 milijuna kuna. U rekonstrukciji vrtića sudjelovala je i Zadarska županija sa 100.000 kuna te općina Preko sa 600.000 kuna. Provođenje demografskih mjera u općini Preko uključila je i smanjenje cijena vrtića te povećanje novčanih naknada za novorođenu djecu. Podigli smo porodiljne naknade koje su jedne od najvećih u našoj državi. Povećali smo subvencioniranje udžbenika. Zajedno sa Zadarskom županijom napravili smo dodatne učionice u školi, te se nastava u jednoj smjeni počela održavati u 3. mjesecu ove godine. I ono zbog čega smo danas ovdje, izgradili smo jaslice i omogućili svima koji nemaju druge mogućnosti da svoju djecu ostave u sigurnim i stručnim rukama naših vrijednih, pažljivih i marljivih teta. Mi smo u prošloj godini isplatili gotovo 2,3 milijuna kuna za 1225 novorođene djece u našoj županiji. Evo, to je jedan podatak koji veseli svih nas, ali me posebno kažem, vesele ovi pozitivni trendovi u općini Preko. Mi kao županija nismo osnivači dječjih vrtića, već su to lokalne općine i gradovi, ali pružamo potporu, kao što ste čuli, i ovdje u Preku, izgradnji i rekonstrukciji vrtića. I mislim da je skrb o najmlađima jedan od naših najvažnijih prioriteta. U tijeku su upisi za iduću godinu, a vrtić s radom počinje 3. lipnja. Bespovratan novac za prijavljene projekte radi poboljšanja materijalnih uvjeta u dječjim vrtićima dobile su i druge otočne općine, Kali, Kukljica, Pašman, Tkon, Sali. Program podrške poboljšanju materijalnih uvjeta u predškolskim ustanovama koncipiran je kao odgovor na razvojne prioritete lokalne i područne razine i podrška je jačanju socijalne kohezije i održivog razvoja. Predsjednik Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, akademik Velimir Neidhardt, rektorica Sveučilišta u Zadru Dijana Vican, gradonačelnik grada Zadra Branko Dukić i župan Zadarske županije Božidar Longin jutros su potpisali pismo namjere o osnivanju Hrvatskog muzeja maritimne kulture u Zadru.
Pismo namjere o osnivanju Hrvatskog muzeja maritimne kulture u Zadru potpisali su prvi čovjek grada i županije te rektorica sveučilišta u Zadru s predsjednikom Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Muzej maritimne kulture tako bi bio u sastavu Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti te bi kao njegova jedinica i djelovao u skladu s propisima kojima se određuje osnivanje i rad muzeja. Došavši na obale Jadrana, Hrvati su jedini u golemom slavenskom svijetu došli u neposredan dodir s mediteranskom kulturom. Među europskim zemljama, mala zemlja Hrvatska ima jednu od najdužih morskih obala. Njena otočka i kontinentalna obala duga je oko 6500 km, a njena morska površina, ako se računa i epikontinentalni pojas, veća je od površine kopna. Takva zemlja trebala bi biti izrazito maritimna zemlja. Ipak, Hrvatska to nije. Ona još uvijek otkriva svoje more. Zašto Hrvatski muzej maritimne kulture baš u Zadru? Zato što je Zadar grad velike pomorske i ribarske tradicije, zato što je Zadar najstarije i najsnažnije Hrvatsko središte ribarstva, marikulture i ribarske industrije. Zato što se hrvatsko ribarstvo uostalom spominje prvi put davne 995. godine u darovnici kojom je zadarsko plemstvo darovalo benediktinskom samostanu Svetog Krševanog Zadru ribarske pošte kraj Molata i u Telašticu na Dugom otoku. Prigodom svečanog obilježavanja 100-godišnjice Akademije 1966. godine, nakon višegodišnjeg prikupljanja građe, otvoren je u okrilju Zadarskog instituta Pomorski muzej, na čijim se temeljima danas osniva suvremeni muzejski, znanstveni i edukativni centar posvećen hrvatskoj maritimnoj kulturi. Ovom inicijativom Akademija želi i u današnjem vremenu otvarati vrata za one društvene poduhvate koji su ostali izvan institucionalnog državnog fokusa. Jedna od tih tema svakako je i hrvatska maritimna kultura, njezina povijest, sadašnjost i budućnost. Po sveučilišnoj strategiji viđen kao središte ne Jadrana, Sredozemlja, Mediterana, nego Europe i svijeta. Mi mislimo da imamo što pokazati i to možemo konkretizirati kroz, podsjetit ću, sa 27 odjela. U ovome trenutku 20 odjela može biti sudionik, proizvoditelj novih obrazovnih sadržaja. U Hrvatskoj naime ne postoji centar u kojem bi se sustavno vrednovala i proučavala maritimna baština. Postojeći muzeji ili zbirke fragmentirano dotiču pojedine segmente maritimnog nasljeđa. Hrvatski muzej maritimne kulture bio bi u sastavu HAZU kao njegova jedinica. Dvije su zapravo više stvari zbog čega grad Zadar i ulazi u ovaj prostor. Znači, imamo ovdje veleban prostor koji je nedovoljno pristupačan javnosti. Imamo jedan uređeni, neuređeni park do koji želimo što ljepše da ga uredimo. Jer bit će pitanja, otvorit će se i razna pitanja što se tiče i grada samog Zadra. Želimo da taj prostor i općenito muzej bude što otvoreniji, pristupačan javnosti, da javnost i ova bude zadovoljna sa ovim prostorom i da sudjeluje u kreiranju ovog prostora. I zato mi je drago, zato što i sveučilište je uključeno, zato što želimo da ovaj prostor živi, da ne bude, što kažemo, jedno mrtav prostor ili mrtav muzej, nego muzej koji će stvarati, kreirati i javni život, naše mijenje i sudjelovati naravno aktivno u kreiranju, odnosno prezentiranju grada Zadra prema svijetu. Muzej bi se nalazio u postojećim i novoizgrađenim prostorima Zavoda za povijesne znanosti u Zadru, a Perivoj Viledirče, kojem će se priključiti i postojeći park Maraska, uredio bi se kao muzej na otvorenom. Biće to tematizirano muzejsko predvorje u ukupnoj parkovnoj površini od 14.000 metara kvadratnih na najljepšem obalnom području grada. Zadarska županija svakako je ta koja zaslužuje ovakvu jednu postavu, ovakav jedan muzej. Županija koja ima 116 otoka i otočića, koja je, evo, prvi spomen ribarstva je ovdje u našoj županiji. Da ne kažemo da imamo najribarskije mjesto na svijetu,
isto koje je utemeljilo ribarstvo mnogih država u svijetu, čak kontinenta Australije. Dakle, Kaljani su utemeljili ribarstvo Australije. Hrvatska zaslužuje ovakav jedan muzej. Negdje sam pročitao nedavno da oko 5% svih pomoraca koji plove svjetskim morima su Hrvati. To je zaista nešto, kaže, živjeti od mora i s morem. E onda je to prava rečenica koja nas prezentira tom svijetu, jer ako gledamo da je negdje 1,5 milijuna ljudi gravitira obali, a sad zamislite koliko je to naših ljudi pod tim svim zastavama ovog svijeta, svim morima ovog svijeta plovi. Muzejski sadržaj obuhvaćao bi pomorski dio, ribarski dio i marikulturni dio s naglaskom na suvremeni i budući održivi razvitak marikulturnog gospodarstva koji predvodi upravo Zadar i njegova županija. Brodovi Hrvatske ratne mornarice jučer su prvi put prevozili snage s mjestom ukrcaja u luci druge savezničke države u sklopu međunarodne vojne vježbe Immediate Response. Pripadnici Oružanih snaga Republike Albanije i kosovskih snaga sigurnosti zajedno sa još 20 vozila iskrcalo se s dva desantna broda minopolagača Hrvatske ratne mornarice Krka i Cetina. 100 pripadnika Oružanih snaga Albanije i sigurnosnih snaga Kosova te 20 vozila iskrcalo se sa dva broda Hrvatske ratne mornarice Krke i Cetine u luci Gaženica u sklopu vježbe Immediate Response. Prvi ovo put da se brodovima Hrvatske ratne mornarice prevoze snage s mjestom ukrcaja u luci druge savezničke države. Do sad su sudjelovali u prevoženju vlastitih snaga do stranih luka. Ovo je prvi put da prevozimo međunarodne snage iz međunarodne luke u Hrvatsku luku, ovdje na provedbu vježbe Immediate Response. Put je prošao u redu, sukladno planiranim aktivnostima, bez ikakvih problema. I albanskim i kosovskim vojnicima sudjelovanje u ovoj međunarodnoj vojnoj vježbi od velikog je značaja. Mi smo mlada vojska i vrlo nam je važno biti dijelom ove vježbe kako bismo provjerili našu interoperabilnost s partnerskim zemljama i članicama NATO saveza. Ovo je odlična prilika za razmjenu iskustava i suradnju s brojnim nacijama. Sudjelovanjem u vježbi ostvarujemo svoje ciljeve i pomičemo vlastite granice. Pripadnici Oružanih snaga po završetku vježbe su transportirani na vojni poligon Eugen Kvaternik kod Slunja. Poznati hrvatski PR stručnjak Krešimir Macan gostovao je u Zadru. U gradskoj knjižnici održao je predavanje na temu društvene mreže i lažne vijesti u organizaciji Dalmatinske podružnice Hrvatske udruge za odnose s javnošću. Društvene mreže u današnje vrijeme čine osnovnu platformu za našu komunikaciju, o čemu dovoljno govori podatak da Facebook koristi više od 2 milijarde ljudi. Osim što su nam one izvor informacija i znanja, treba biti oprezan i znati da postoji niz negativnih strana koje vrebaju komunikaciju putem društvenih mreža. Poznati hrvatski PR stručnjak Krešimir Macan održao je predavanje na temu društvenih mreža i širenja lažnih vijesti. Mreže su pojavnost koja se dogodila, ono koja je eksplodirala u zadnjih 10 godina i danas bez njih ne možemo živjeti. Ali društvene mreže su uz ono povezivanje, pričanje o svemu svačemu donijele neke nove fenomene, a jedan od koji nas preokupira zadnjih nekoliko godina su i te lažne vijesti. Dakle, danas želimo malo ispričati o tome i o tome kako društvene mreže mijenjaju vaš način rada, znači medijski, kako se mijenja u strane nas, korisnika, oni koji smo primali vijesti na druge načine. Do sad ih primamo najveći dijelom putem društvenih mjesta od naših društvenih mreža, od naših prijatelja i najčešće više vjerujemo našim prijateljima, a onda je to dovelo, kako su se ti algoritmi razvijali, do toga da ako ste u nekom zatvorenom društvu koje propagira određene vrijednosti, da vam se s vremena na vrijeme može dogoditi da isključivo primate lažne vijesti. To se pokazalo, dakle, 2016. kod izbora Trumpa u Sjedinjenim Američkim Državama kao jedan fenomen koji je nadmašio brojkama stvarne vijesti, dakle više se pričalo o lažnim vijestima nego stvarnim vijestima i onda je dovelo do toga da sad, znači 2019. 3 godine kasnije već imamo i određene mjere kojima društvene mreže poput Facebooka, jer su preveliki, dakle u ovom trenutku Facebook koristi skoro 2 milijarde 400 ljudi u svijetu, dakle preveliki je sustav, onda oni moraju sami uvesti određene mjere kojim bi se borili protiv izvora lažnih vijesti. I to su uveli, dakle
prije mjesec dana protiv ekstremnih političara, ekstremnih stavova, određene mjere blokiranje stranica za zaustavljanje. Korisnici putem društvenih mreža ostvaruju komunikaciju s drugim korisnicima i biraju sadržaje koje će dalje dijeliti i upravo se na taj način često šire lažne vijesti. Macan je otkrio kako stati na kraj lažnim vijestima. Pa prije svega, znači, samo regulacijom platforme. Dakle, moramo mi, svaka država, tipa Evropska unija, Sjedinjene Američke Države, moraju pritiskom natjerati platforme regulatorskim da nešto naprave oko toga i onda će uglavnom platforme moći to dosta dobro iskontrolirati. Njih će i dalje biti, ali neće se tako brzo širiti. Dakle, prije svega su bitni algoritmi na Facebooku, dakle, što se širi, a na Googleu što vam se nudi kao relevantno. Jer što mi imamo problem? Mi imamo problem da danas računala, odnosno platforme, znaju više o nama nego mi sami. Zaboravljamo što smo gledali. Ostalo oni znaju, oni sve pamte. I onda nam oni nude slične sadržaje onim sadržajima koje smo već gledali. I tu dolazi do tih, hajmo reći, grešaka. Oni nama točno daju ono što smo mi tražili, ali nam možda daju puno veću količinu lažnih vijesti nego stvarnih, jer je danas isto, ne možemo zaboraviti zbog interneta, a i društvenih mreža, svaki izdavač. Dakle, svak može biti novinar na vlastitom profilu, na vlastitoj stranici, napravite mali portal, svak može biti izdavač. I onda ako im društvene mreže iz bilo kojeg razloga daju relevantnost, one te vijesti postanu naglo širene. I sad se vraćamo opet nazad možda na početke, na ono što nisu društvene mreže ranije vodile brigu, a to ipak da je bitno od koga dolazi vijest, od kojeg izvora, ne koliko je šeran, znači ne koliko je dijeljena ili koliko je neko lajko ili podržao, nego koji je izvor. Može li se iz svega zaključiti da će društvene mreže u budućnosti nositi više štete nego koristi, otkriva Macan. Kako kome? Dakle, u ovom nekontroliranom nekom okruženju su nanosile štetu, dakle, moglo ih se zloupotrebljavati. Dakle, platforme su se jednostavno koncentrirale na zaradu, išli su, širimo ono što ljudi vole da se šire, a to nije nužno bilo dobro. Sad će se oni i dalje, koncentrirajući se na zaradu, ipak pokušati koncentrirati na kvalitetu, dakle, ne prolazi baš bilo što i da se ne propagiraju ideje koje nisu nekako srednjostrujaške. Dakle, oni će gurati ono što je kvalitetno, što je dobro provjereno, a sve drugo će stavljati malo sa strane, znači dozvoljavat će da postoje, iako, evo, kažem, za određene profile, određene ljude, određene ideje koje krše pravila tih zajednica će ih jednostavno micati. Mislim da je, recimo, Pinterest je dobar. Pinterest je jednostavno rekao da određena tema ne postoji. Dakle, na Pinterestu ne možete naći ovu uopće temu vakcinacije. Kaže, jednostavno, oni ih upute na jednu stranicu fakulteta i kaže, tu možete naći sve informacije o cijepljenju, ali nešto je naći na Pinterestu. Dakle, oni su jednostavno, kaže, to je naš neki primarni sad mehanizam obrane, nije savršen, ali je kao efikasan jer kod nas nema širenja lažnih tih slika. Saznali smo i kako stojimo kada je riječ o edukaciji. Mi smo nažalost bili tu napredni. Dakle, ja sam detektirao neku prvu pojavu značajnije količine lažnih vijesti tijekom predsjedničke kampanje 2014. Dakle, puno prije Trumpa. Tako da je nama veliki izazov ako vas neko tako zaskoči, kako ga brzo slijedite edukacijom, jer ljudi žele, glavni izazov kod lažnih vijesti je da ljudi žele vjerovati da je ta vijest točna. Dakle, onaj tko ne želi cijepiti dijete, on želi argumente da ne cijepi dijete. Onaj tko ne vjeruje lijevom ili desnima, želi argumente koji napadaju jedne ili druge. I to je taj bio problem s algoritmom, da su algoritmi gurali stvari koje vi želite čuti, ali ne nužno koje su bile točne. I onda su se te stvari jednostavno, vi podijelite vašem prijatelju, onda vi vjerujete prijatelju, prijateljici i to se nastavi dijeliti. To se tako dijelilo beskonačno. Onda kaže Facebook, to se dobro dijeli, onda opet nastavi dijeliti istoj grupi ljudi. I to su takozvani ti mjehurići u kojima budemo zatvoreni, gdje se družimo sa istim ljudima i mislimo da je to jedina istina. I nažalost, samo potvrđuje ono što bi mi sami htjeli potvrditi i to se sad, kažem, kritičko razmišljanje je ključna stvar, znači ne bubanje, ono što svi kažemo, svi se zaklinjamo da bi trebalo biti kritično razmišljanje u školama, pitanje koliko ga postičemo, a za starije generacije idu one spolako dolaze na Facebook, oni se i dalje ipak, ja vjerujem, ovim tradicionalnim medijima, što je sreća, znači kod njih da se oni ipak okreću ovim tradicionalnim medijima, najviše televiziju gledaju. Medijska pismenost je izuzetno važna, a s time se slaže i Macan, koji na pitanje treba li medijsku pismenost uvesti u škole odgovara. To bi trebalo biti predmet obavezan. Znači, ono ko što imamo građanski odgoj ili već to etiku, tu bi trebala biti ta medijska pismenost. Mislim da Vijeće za elektroničke medije radi odličan posao s ovim radionicama svugdje po Hrvatskoj i primijetio sam da je veliki interes. Dakle, ljudi dolaze, ljudi žele doznati kako se to radi, kako ih se manipulira i kako im se podmeću lažne vijesti da bi ih izbjegli. Dakle, što više takvih aktivnosti, što više o tome budemo pričali, veća je šansa da ćemo nešto spriječiti.
Ove godine Krešimiru Macanu dodijeljen je Grand Prix Hrvatske udruge za odnose s javnošću za ukupan dosadašnji rad u odnosima s javnošću te poseban doprinos razvoju struke. Da bi došli do škole Bartola Kažića sa Plovanije, djeca moraju hodati cestom. Na većem dijelu toga puta nogostupa nema, nema ni rasvjete. Iako je projekt za nogostup u ulici Jurija Dobrile u cijelosti gotov, na isti će se još čekati. Ulica Admirala Jakova Šubića od Cezana jedna je od prometnih ulica u gradu. Iako je ista put do osnovne škole kojom se svaki dan kreće velik broj djece, nije baš najsigurnija. Nema javne rasvjete. Na tom području nema nogostupa ni s jedne ni s druge strane, a na tom području zgrade niču kao gljive poslije kiše, djece je sve više i sad zamislite kada djeca po mraku idu iz škole, a često se tuda dogodi da se susreću dva autobusa Liburnija koji se moraju mimoići, zamislite se ulozi roditelja koji čeka svoje dijete da se vrati iz škole. Pročelnik za graditeljstvo grada Zadra Darko Kasap rekao je kako je izgradnja nogostupa bila predviđena za ulicu Jurija Dobrile. Projekt je u cijelosti gotov te se zemljište otkupljuju, no dok ne budu riješeni imovinsko-pravni odnosi, od nogostupa neće biti ništa. Dakle, bili smo spremni za izgradnju već na jesen prošle godine, kao što smo i rekli, spremni smo i sada. Imamo plan nabave osigurana sredstva, a govorimo o ulici Jurija Dobrile. Dakle, a u ulici Jakova Šubića Cezana, ta je ulica u sustavu projektiranja. Projekt će biti gotov negdje do jeseni, a zajedno sa izgradnjom sustava odvodnje, aglomeracije, će biti i ta ulica u rekonstrukciji. Strpljen spašen. Hoće li cesta biti sigurnija za početak iduće školske godine, ostaje nam vidjeti. Hrvatsko pjevačko glazbeno društvo Zoranić niže uspjeh za uspjehom. Proteklog vikenda kući su se vratili sa srebrnom nagradom sa trećeg međunarodnog natjecanja zborova Aurora Cantat. Srebrna nagrada na trećem međunarodnom natjecanju zborova u Karlovcu samo je nastavak uspješnog niza Zadarskog hrvatskog pjevačkog glazbenog društva Zoranić, koji postiže na domaćim i inozemnim zborskim natjecanjima. Čestitke moje osobne i pjevačima kao i dirigentu Tomislavu Košti na dobrom nastupu, do dobroj pripremi i evo što se taj naš nagradni niz nastavlja. Unatoč jakoj konkurenciji, Zoranići su još jednom dostojno predstavili svoj rad, ali i grad. Bilo jako puno zborova, moram reći. Čak su bili i gosti iz Koreje, iz Malezije. Ali evo, nas to nije omelo. Mi smo se dobro pripremili, nastupili, dobro predstavili svoj grad Zadar iz kojeg dolazimo i što je rezultiralo i ovom krasnom srebrnom nagradom. Tajna uspjeha ovog zbora prema riječima predsjednice društva je samo isključivo ljubav prema glazbi, pjevanju i zajednici. Društvo najavljuje svoj veliki tradicionalni koncert koji će se 4. lipnja održati u crkvi Svetog Donata. Dio programa izvešće a kapela, a dio uz pratnju klavirista Ivana Štorića. Zadar je danas obilježilo promjenjivo vrijeme pa smo svjedočili suncu, kiši, oblacima i vjetru. Vrijeme više nalik jeseni nego proljeću. Kakvo nas vrijeme očekuje sutra, pogledajte u vremenskoj prognozi. Danas je prevladavalo promjenjivo i vjetrovito vrijeme. Puhalo je jugo. Jutarnja temperatura zraka od 12 do 15, najviša dnevna od 15 do 17 celzijevih stupnjeva. Vrijeme sutra djelomice sunčano s promjenjivom naoblakom. Puhaće južni vjetar i jugo. Jutarnja temperatura zraka od 14 do 16, najviša dnevna od 16 do 18 celzijevih stupnjeva. I za kraj današnjih vijesti dana prenosimo obavijest iz policije. Naime, prošle godine 9. prosinca između 11 i 12 sati u ulici Ivana Meštrovića u Zadru nepoznati počinitelji izazvali su požar na prvom katu zgrade u vlasništvu Republike Hrvatske, bivši kazino u Marini, koji se proširio i ubrzo zahvatio cijelu zgradu.
U vezu s navedenim požarom dovode se mlađe osobe koje su snimljene kamerom video nadzora, stoga iz policije pozivaju građane, ukoliko prepoznaju osobe sa slika, da to dojave u prvu policijsku postaju Zadar ili na broj 192. Informacije se također mogu dostaviti i elektroničkom poštom na adresu zadarska@policija.hr. Bilo je to sve u vijestima dana. Hvala što ste bili s nama. Nove aktualnosti iz Zadra i županije saznajte sutra u 18 sati.